Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Na početku smo još jednog izdanja Dnevnika Osječke televizije. Evo što vam donosimo. Susreo se ovom prilikom s čelnicima županije i upraviteljem zaklade Vrhbosanske nadbiskupije, potpredsjednikom vlade, ministrom poljoprivrede, šumarstva i ribarstva Josipom Dabrom. Povodom dana županije zaslužnim pojedincima i institucijama dodijeljene nagrade za životno djelo te javna priznanja u više kategorija. U Vukovaru dodijeljeni ugovori poduzetnicima koji su ostvarili pravo na potporu temeljem ovogodišnjeg javnog poziva, ukupno osigurano 200.000 eura bespovratnih potpora. Pomagati iseljenim pripadnicima hrvatskog naroda je ustavna i zakonska obveza, no da i nije kao takva definirana, bila bi to moralna norma kojoj bi svaki predstavnik hrvatskog naroda trebao težiti. Neke su to od poruka poslane sa susreta čelnika Osječko-baranjske županije i vrh bosanskog nadbiskupa i metropolita Tome Vukšića. Na susretu se govorilo o teškom položaju Hrvata u BiH, oslabljeni nepovoljnom političkom i gospodarskom klimom te raseljavanjem. Oni koji tamo žive teško staju na svoje noge i još teže stvaraju nove vrijednosti da bi ostali. A kako se življenje ne bi pretvorilo u preživljavanje, nego bilo vjetar u leđa za nove početke i pogled naprijed, tom dijelu Hrvata treba osmišljena, ciljana i značajna pomoć. Solidarnost crkve i svog naroda osjete od 2020. i putem zaklade Vrh Bosanske nadbiskupije sa sjedištem u Vukovaru, koja će i dalje pomagati u prvom redu katolicima, ali u duhu katoličke vjere, ne samo njima. Zaklada je prije svega humanitarne naravi, nosi ime Vrh Bosanske nadbiskupije, ali zahvaljujući dobroti ljudi s ovih strana i državnih vlasti s ovih strana, bilo je moguće da sa prikupljenim sredstvima zaklada, odnosno Vrh Bosanska nadbiskupija i njezine ustanove, djeluju u Bosni i Hercegovini prema ljudima u potrebi. Ta pomoć se koristi naravno prije svega za potrebe katolika, ali također vrlo smo osjetljivi za potrebe svih ljudi bez obzira koje su vjere ili čak nisu ni jedne vjere. Naime, ako čovjek treba pomoć, onda treba pomoć kao čovjek, a ne kao vjernik ili pripadnik jednoga ili drugoga naroda. Vrlo je važno da djelujemo na tome području u tome kršćanskom smislu, jer prije svega poslani smo biti Isusovi svjedoci koji je volio svakoga čovjeka, posebice ljude u potrebi. Ono što je isto bitno naglasiti da je zaklada da broji preko 130 članova podupiratelja, ali ono što je isto bitno i reći da je 33 članova podupiratelja zaklade s prostora Osječko-baranjske županije, što govori o doprinosu. Zapravo dva ključna projekta su obnova Vrh Bosanskog sjemeništa u Sarajevu i drugi projekt je starački dom, jel tako, i nije samo starački dom u Kiseljaku, nego je to povezana je struktura od mladosti do starosti. Tako da su to dva ključna projekta. Domaćini ovog susreta u Osijeku, političari, od kojih mnogi od njih s najvišim državnim titulama, najavili su nastavak pomoći Hrvatima u BiH. To je naša obaveza i zakonska, ustavna, kako god, ali mislim da nijednom ministru, nijednom premijeru, nijednom čovjeku zakonska obaveza uopće ne treba biti za takvo djelovanje, jer to je obaveza moralna, jer su to ljudi kojima trebamo pomoći, to su ljudi koji mi pripadamo, to je isti narod naš, naš narod, i moramo tu obavezu imati usađenu u sebi, iako je i zakon kao tako propisuje. Stavit ćemo naglasak naravno na razvojnim projektima, projektima koji će činiti dodanu vrijednost kako Hrvatima u njihovim sredinama gdje žive, tako naravno u cijeloj Bosni i Hercegovini. Dakle, ne samo ovaj humanitarni dio, nego i razvojni projekti koji će zadržati naše ljude u Bosni i Hercegovini, i mlade ljude i ljude koji se žele vratiti u Bosnu i Hercegovinu, ali prije svega moraju imati i posao, moraju imati razvoj područja u kojem žele živjeti, a isto tako treba se stvoriti i poticajno okruženje za dolazak investitora kako bi i oni mogli nuditi nova radna mjesta ili zadržati postojeća radna mjesta. Položaj Hrvata u BiH je delikatan i zahtjevan. Nema jednakopravnosti političke ni administrativne, posebno tamo gdje su manjina. Tamo je pod upitnikom kako sačuvati identitet i jednakopravnost i doći do izvora prihoda da se preživi. A ovakvi oblici u nekim su trenucima i ključni i jedini, što potiče na razmišljanje, a još i više, primjerice putem zaklade, na solidarnost. Povodom obilježavanja Dana Osječko-baranjske županije uručene su tri nagrade za životno djelo.
Uručeno je i dodatnih 6 javnih priznanja za iznimna postignuća na području županije u području gospodarstva, znanosti, socijalne skrbi, tjelesne kulture i sporta te kulture. Knedla u grlu kao nekada na olimpijadi bila je prisutna danas dok je Zvonimir Kovačević, legenda osječkog streljaštva, primao nagradu Osječko-baranjske županije za životno djelo ostvareno u području sporta. Bitna 4 olimpijade, osvojiti 2 olimpijske medalje, više svjetskih i evropskih prvenstava, to je stvarno jedna velika stvar koja me cijelo vrijeme držala u ovom sportu. Ja sam radio ono što volim, a nagrada, evo, hvala Bogu, došla je možda na kraju moje karijere, ali ja još uvijek sam aktivan na način da prenosim svoje iskustvo mlađima i slične stvari. A svoje iskustvo mlađima godinama je prenosio i ovogodišnji dobitnik nagrade za životno djelo ostvareno u području znanosti. Prije 43 godine došao sam na Poljoprivredni institut Osijek, to je bilo moje prvo radno mjesto, jel? A u međuvremenu još obavljao sam različite poslove na fakultetima, jel? Prije svega Poljoprivrednom fakultetu, sada fakultetu agrobiotehničkih znanosti, onda na sveučilištu koje je u sklopu sveučilište Josipa Juraja Strossmayera, sveučilište Dubrovniku, institut Ruđer Bošković organiziralo doktorski studij molekularne bioznanosti gdje ja držim jedan od predmeta. Isto tako, nepunih 15 godina bio sam profesor na agronomskom, kasnije agronomskom i prehrambenom tehnološkom fakultetu sveučilišta u Mostaru gdje sam držao genetiku. Dakle, područje mog rada je genetika, oplemenjivanje bilja, sjemenarstvo. Treću nagradu za životno djelo ostvareno u području tehničke kulture primio je Marijan Rečić, koji već godinama doprinosi širenju i oplemenjivanju tehničke kulture na području grada Osijeka, Osječko-baranjske županije i šire. Danas je uručeno i 6 javnih priznanja za iznimna prošlogodišnja postignuća u području gospodarstva, znanosti, socijalne skrbi, tjelesne kulture i sporta te kulture. Izložba Kad cvatu bijeli ljiljani donosi zapravo pučku pobožnost o Svetom Antunu Padovanskom na području našičkog i slatinskog kraja. Nadam se da je ovo samo početak što se tiče izložbe i da ću nastaviti dalje promovirati u tradicijsku baštinu i kulturu Našica, tako i Osječko-baranjske županije, i ovim putem bi se htio zahvaliti županu i Osječko-baranjskoj županiji što su prepoznali evo ovaj rad u kulturi. Zahvaljujem svim svojim zapravo kolegama koji vrijedno rade u području zaštite djece i mladih. Naravno, zahvaljujem i Osječko-baranjskoj županiji. Ovo je nagrada, ja bih rekla, ne samo za mene, nego za sve one djelatnike sustava socijalne skrbi koji svakodnevno brinu o najranjivim skupinama u društvu. 3 nagrade Osječko-baranjske županije za životno djelo, 6 godišnjih nagrada, a povodom dana Osječko-baranjske županije koji je 2.6. i koji se evo uz ovu svečanu dodjelu nagrada i sutra obilježava svečanom sjednicom Osječko-baranjske županije. Čestitali smo dobitnicima koji svakako svojim trudom, radom i zalaganjem su puno toga dali svako iz svog područja za napredak i županije, isto tako naravno i Republike Hrvatske, ali evo i oni su jedan od razloga da možemo reći kako naša županija bilježi rast i kako u našoj županiji stvari idu zaista na bolje. U Vukovaru su dodijeljeni ugovori poduzetnicima koji su ostvarili pravo na potporu temeljem ovogodišnjeg javnog poziva putem kojeg je osigurano 200.000 eura bespovratnih potpora. Sufinancirane su od 40 do 60%, ovisno o mjeri, a maksimalni iznos potpore koji je pojedini korisnik mogao ostvariti je 6.000 eura. Posljednjih 10 godina Vukovarska gradska uprava sustavno stvara programe usmjerene razvoju gospodarstva. Naglasak je na potpore poduzetnicima s kojima se u suradnji stvaraju i određeni paketi mjera. Kroz takav vid suradnje sjetimo se naravno i gospodarske krize i COVID situacije kada su posebno uvjeti bili specifični pa smo išli u nekoliko valova s tim mjerama. Sjetite se ono stvar energenata, maskice, sredstva potrebna za normalan rad i tako dalje, dosta stresne situacije. Dok ove godine evo, imamo puno normalniju situaciju, dakle ukupno 200.000 eura koje je grad Vukovar je namijenio za ovu svrhu, upravo smo podijelili 73 ugovora sa poslovnim subjektima s područja grada Vukovara koji su se javili na ovaj natječaj.
Za ovaj javni poziv zaprimljeno je ukupno 145 zahtjeva, a od toga je odobreno njih 73. Ono što je ključno, opet u dogovoru sa poduzetnicima, obrtničkom komorom i ostalim zainteresiranim grupacijama s područja grada Vukovara, maksimalan iznos po poslovnom subjektu je bio 6000 eura, sufinanciranje projekata 40 do 60% i sve u svemu, ono što je najvažnije, da poduzetnici putem ovog programa dođu u poziciju ojačati svoje poslovanje. Javni poziv sadržavao je tri mjere, a sufinancirani su troškovi opremanja i uređenja poslovnog prostora, nabave strojeva, uređaja i opreme, računalne opreme i računalnih programa, troškovi priključka na distributivnu mrežu električne energije, plina, vode, te promidžbene i edukativne aktivnosti. S obzirom da se bavim interijer dizajnom, znači treba mi računalna oprema dobra, isto tako i programi koji se više ne mogu čak ni kupiti, nego se moraju iznajmljivati. Tako da će sve otići na računalnu opremu, doslovno i na programe koji se na godišnjem nivou moraju iznajmljivati. Mi smo se prijavili za natječaj u smislu proizvodnje. Dobili smo najveći mogući iznos, obzirom da kupujemo CNC stroj koji će nam pomoći pri izradi suvenira, s obzirom da imamo suvenirnicu u gradu. Na taj način se želimo diferencirati od drugih proizvođača i na kraju krajeva stvoriti proizvod koji će biti samo naš. Počeli smo raditi 5.1. i ovo nam je prvi sada natječaj na koji smo se prijavili i prošli. I s tim novcem ćemo samo opremiti rođendanicu koju smo osposobili u Vukovaru za malo stariji uzrast djece. S obzirom da rođendanice trenutno koje postoje u našem gradu su za niži rast djece, a ja kao odgojitelj dugogodišnjim radom u vrtiću sam primijetila da zapravo treba nam nešto što će pohađati djeca i iskoristiti svoje druženje u prostorima od 10 pa 11 i 12 pa čak i 13 godina za sada. Ovdje sam se javio na ovaj znači potporu od grada za kupnju opreme, znači od dizalica, od alata, od dijagnostičkih uređaja, to jest još i za informatiku po pitanju web stranice da se omogući bolji rad i web shop i u tom smjeru da firma može ići što bolje. Potpore poput ovih posebice su značajne poduzetnicima početnicima. Naravno nam znači puno, jer puno je teško izdvojiti zapravo. Sve što želite pokrenuti, potreban vam je neki kredit. Ja ne vjerujem da netko ima zalihe tolike. Tako da ovo što smo mi dobili, jedan je velika odskočna daska koju ćemo naravno iskoristiti i očekivati neki drugi natječaj gdje ćemo i dalje popunjavati, ako Bog da, i otvoriti možda i veći prostor za rođendane. Od 2015. godine do danas putem ove mjere u vukovarsko gospodarstvo izravno je uloženo gotovo 4 milijuna eura. I ove godine grad Vukovar pruža potporu vukovarskim poljoprivrednicima u vidu sufinanciranja troškova povezanih s aktivnostima u primarnoj proizvodnji kao i preradi poljoprivrednih proizvoda. Kroz 13 mjera poljoprivrednici mogu dobiti ukupno nešto više od 132 tisuće eura. Slavonija bi trebala biti srce poljoprivredne proizvodnje, no ovaj je sektor posljednjih godina na izdisaju. Oporavak lokalnih OPG-ova u Vukovaru nastoje osigurati i bespovratnim sredstvima. Od 2015. do danas svake godine natječaji se prilagođavaju, a sada je poljoprivrednicima na raspolaganju nešto više od 132 tisuća eura. Koji su kroz predložen program mjera, koji se sastoji od 13 pojedinačnih mjera, od kojih je i jedna najnovija mjera, to su poticaj u mljekarstvu, smo se odlučili izaći sa ovim javnim pozivom. Javni poziv će biti objavljen u srijedu 5. lipnja. Ono što je jako bitno znati da je maksimalan iznos koji naši poljoprivrednici mogu ostvariti putem ovoga programa u razini 6600 eura i jednako tako da je postotak sufinanciranja po mjeri u iznosu 50 do 70%. Stoga evo poziv svim poljoprivrednicima s područja grada Vukovara da se apsolutno odazovu na ovaj program. Potpore u mljekarstvu uvedene su zbog krize u ovom sektoru. Na području Vukovara samo se jedna obitelj bavila mljekarstvom, a sada su i oni stavili ključ u bravu. U jednom dijelu je ta mjera i usmjerena ka poticanju i moguće je kroz nju sufinancirati i mljekomat, odnosno stroj gdje građani samo uslužno mogu doći do mlijeka. I mislili smo da je to dobra priča obostrano, dakle i za naše sugrađane da mogu doći do domaćeg kvalitetnog mlijeka, dakle bez da je ono osiromašeno zbog potreba industrije.
Naravno, i iz domaćeg uzgoja, a s druge strane i samim OPG-ovcima koji se bave time. Gradonačelnik Penava smatra kako je ključno zadržati mlade u ruralnim sredinama, što bi trebao osigurati novi paket zakona Ministarstva poljoprivrede. Ne možete zadržati ljude u nekakvoj općini, selu, ako tamo ne postoje nekakvi ljudi koji se bave nekakvom proizvodnjom, a opet oni se ne mogu baviti proizvodnjom ukoliko ih ne pratite na način da ste sredili zakone, da već imaju nekakvu prednost na zemlju koja je barem na tom području, a onda naravno i kroz agrotehničke mjere svih drugih vrsta, dakle kroz praćenje te proizvodnje. Tako da evo, očekujem vrlo brzo akte, a onda i rezultate po tom pitanju. Od 2015. godine do dana za potpore u poljoprivredi na području grada Vukovara izdvojeno je nešto više od 940 tisuća eura. Natjecanje u jedenju ljute hrane, pripremi čobanca, koncert Slavonije benda. Samo je dio bogatog programa u kojem su uživali Našićani i njihovi gosti proteklog vikenda. U dva dana trajanja Našičke fešte svatko je mogao pronaći nešto za sebe. To je ljuto, ja sam je ljuto. Hvatao se zrak na natjecanju u jedenju ljute piletine, no natjecatelji nisu odustajali. Ovo natjecanje bilo je samo dio druge Našičke fešte. Imamo ovdje voletinu stražnja, imamo koncert Slavoniju benda, a sutra 1.6. odnosno subotu imamo natjecanje u kuhanju čobanca sa nekih 70 ekipa. Posebnost ovog događaja, mimo toga što je sva hrana besplatna, je u tome što imamo i 4 napuhanca za djecu. Imamo nekako natjecanje u jedenju ljutog. Program je bio sličan prošlogodišnjem, ipak ove godine na novoj lokaciji. Prošle godine Našička fešta je bila iznimno uspješna, međutim lokacija prostora DVD-a Našice nam se pokazala nedostatnom zbog velikog broja posjetiteljica i posjetitelja, kao i velikog broja ekipa u natjecanju kuhanju čobanca. Bogata eno gastro ponuda, ono što je bitno istaći da je besplatna hrana. Bitno je istaći i to da je od prošle godine pomak na 2 dana, znači ove godine eno gastro ponuda sa glazbom. Sutra je također glazba, natjecanje u kuhanju čobanca, tradicionalnih jela i tako dalje. Pokazala se nova lokacija kao pun pogodak. Moram reći da usprkos svim logističkim izazovima, kao i vremenskim prilikama i neprilikama, bez lažne skromnosti, ja sam izuzetno zadovoljan. Po mojoj nekoj laičkoj procjeni, kao što možete sami vidjeti, šator je pun. Prošle godine zapravo smo krenuli sa ovom novom lokacijom, prvo sa moto susretima, nastavilo se i ove godine sa moto susretima, ali evo i sa drugom Našičkom feštom. Kao što smo evo puno puta rekli, u posljednje 2 godine puno toga prvi put u Našicama. Tako je započela i ta Našička fešta prošle godine kao jednodnevna, zatim evo već ove godine dvodnevna. To je ono što Našičankama i Našičanima treba, što su želili, ali ne samo Našičankama i Našičanima, nego i gostima. Ove godine nastavljamo, kako smo prošle godine rekli, da želimo da to bude tradicija i uistinu niz fešti, događanja, manifestacija koje smo započeli protekle 3 godine su prerasle u tradiciju, tako sam siguran da i ova Našička fešta 2 prerasta u tradiciju. Sve ovo dio je novog turističkog puta kojime Našice žele ići. Niz događanja od sportskih, kulturnih, povijesnih, tradicionalnih Našica ove godine proslavlja 795. rođendan, gdje sa takom dugom tradicijom temelji stvarno niz manifestacija, i ova manifestacija zajedno sa moto susretima koji su bili prije par dana nas uvodi u obilježavanje dana grada, koji je na rasporedu 13. lipnja, a u okviru kojeg se priprema još mnogo manifestacija. Hrvatski boksački reprezentativac u super teškoj kategoriji, Osječanin Luka Pratjačić, ipak nije uspio izboriti vizu za sudjelovanje na ovoljetnim olimpijskim igrama u Parizu. 27-godišnji Osječanin zapeo je u osmini finala drugog svjetskog kvalifikacijskog turnira koji se održavao u Bangkoku, gdje je poražen na bodove od Ukrajinca Dmitra Ločinskija. Ukrajinac se od početka borbe nametnuo kao aktivniji borac, dok je Osječanin odlučio koristiti svoju prednost u visini i dužim rukama te držati suparnika na distanci. Prije 2 runde četvorica sudaca dala su prednost Ukrajincu, a jedan je dao bojici boraca po 1 rundu.
U trećoj rundi Pratašić je uspio plasirati seriju udaraca u glavu Ukrajinca, te je na polovini treće runde došlo do prekida, jer se Lovčinskiju iz posjekline iznad desnog oka počela slijevati krv. Dežuran liječnik pokušao je sanirati ozljedu ukrajinskog boksača, ali nakon jedne minute označio da Lovčinski ne može nastaviti borbu, a kako je u trenutku prekida Ukrajinac bio u znatnoj bodovnoj prednosti, on je proglašen i pobjednikom. Sutra nas u unutrašnjosti očekuje promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ponegdje kiša, poslije podne lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 10 do 15, najviša dnevna od 21 do 26 celzijevih stupnjeva. I došli smo do kraja dnevnika. Ostanite i dalje uz program Osječke televizije.